Ja sam Lidija Lešić, nalazite se u mom showroomu na Knežiji gdje možete pronaći komade brenda Slavonika. Slavonika je tradicija, moderno i kombinacija prirodnih materijala i ručnog rada. Svaki svoj komad jako volim i cijenim, međutim komad na koji sam posebno ponosna su keramičke naušnice koje sam radila u suradnji sa keramičarkom koja je iz Vinkovaca, a žene iz Bošnjaka su izradile ove šlingane motive. Slavonika komade nose žene koje cijene ručni rad i poštuju tradiciju. Moj stil je ovisan o raspoloženju i o tome kako se probudim, odnosno na koju nogu ustanem. Rekla bih da češće odabirem ljeti recimo nekakve laganije boho komade. Zna često varirati u nekakav sportski džir, eleganciju, zaista je raznolik i šarolik, ovisno o tome što me toga dana inspirira. Ovo ljeto često ćete me vidjeti u kombinezonima, laganim lepršavim i jednako tako dugim haljinama, golih leđa, koje su mi onako istovremeno senzualne, a idealne za ljeto. Ljeto u gradu volim posebno u Zagrebu zbog te žiže ljetne i vreve koja vlada, a najčešće vrijeme provodim u kvartovskim zelenim bircevima koje obožavam, gdje uvijek pronađem onaj nekakav tračak hladovine. Sreću pronalazim u malenim stvarima, recimo šetnja prirodom me jako ispunjava. Pri tome ukoliko mogu nabrati nekakve biljke, recimo pampase uz rijeku, to mi je bila posebna sreća. Za mene je glam suptilna elegancija. Uvijek se vizualiziram damu sa šeširom.